Da, preselili smo se tu 2005. A nije bilo nikakvog plana preciznog prije toga. Sve se nekako desilo spontano. Dakle, nismo baš imali ni ja ni žena jasnu ideju o tome kako će se sve ovo tu razvijati, na kakav će naš život biti ovdje. A da nam je bilo dosta grada i cijele te buke i gužve i oko nas, dakle, i oko mog bivšeg posla. A onda, evo, desilo se da nam je baš pasalo odmaknut se što dalje od civilizacije. Prijašnji posao mi vodio stalno po nekim koncertima i po mjestima gdje je bilo po 10.000 ljudi. Tako da mi smo svoju gužbu obavili. Kako smo se puno družili sa raznim umjetnicima, slikarima, kiparima, našima iz Rijeke i iz cijelog svijeta. Naravno da se onda i sve to usmjerava prema tome. Ja sam prema drvu gajio ljubav uvijek, ali nisam mogao raditi kako treba, dovoljno koliko sam htio. A ovdje sam se to uspio napraviti, tako da trenutno praktički živimo. Jedan od glavnih prihoda je definitivno ovaj tu proizvodnje ovako uporabnih predmeta od drva. Ovo će na primjer biti jedan stalak za pršut od korijena masline. I proizvodimo malo vina i tih još stvari. Bavimo se malo turizmom, znači iznajmljamo kućicu. Sve to skupa jedno s drugim, nismo se našli. Par puta godišnje organiziramo kolonije, slikarske, kiparske. Radi se u kamenu, radi se u drvu, radi se u keramici. I dolaze nam ljudi stvarno iz cijelog svijeta. Imamo jako dobru ekipu koja nas preporuča. Moja desna ruka, Bruno Paladin iz Rijeke, naravno da tu igra važnu ulogu jer on prvi doveo značajne umjetnike ovdje. I od tada je sve nekako krenulo tim putem kojim ćemo i nastaviti, naravno. Žena isto tako u keramici radi neke stvari, tako da nastojimo stvoriti jedan art village, da tako kažemo. Dobro društvo, dobra kompanija, dobra hrana, proizvodimo naša povrća, imamo koze, radimo proizvode od kozjeg mlijeka. Uglavnom, nastavimo biti samo dostupni. Nastavimo da sve što imamo ovdje, da sami proizvedemo. Nešto što ne možemo sami proizvesti, to uzimamo od drugih sličnih familija koje se isto na isti ovaj način žive, ali negdje drugdje, naravno. Ljudi koji dođu kod nas, kao gosti, kao prijatelji, osjete sve to o čemu govorim. I stvar se razvija dalje. Ko zna što će biti sljedeće. Znači, dvoje djece je rođeno tu. Stari sin ide u školu. Bus dolazi po njega svako jutro. Lijepo ode u školu, ko se vraća oko 1,5 ili 2. Mala je još premala za školu, tako da ona cijeli dan tu uživa. Osim kolonija, puno puta dođu umjetnici koji žele nešto napraviti, ostaviti traga. Dakle, neka skulptura u prirodi, na otvorenom, što se vidi čim se prilazi selu. I onda im lijepo omogućimo smještaj, radne uvjete, pribore, alate, sve što treba. Pa ostanu po 7 dana, 10 dana, 15, uvisi što se zamisle da bi napravili. I ti radovi ostaju praktički ovdje na vidjelo svima, prirodi, po putevima, uz kraj puteva, oplemenjujemo krajolike.